Labinska udruga Alfa Albona djeluje više od 5 godina sa ciljem promicanja interesa i aktivnosti mladih. Između ostaloga, posljednjih dana aktivno rade na obilježavanju Eurodeskove Time to Move kampanje. U cijelom mjesecu listopadu je baš stavila naglasak da stvarno dopre do svih onih mladih koji stvarno nisu još čuli, kao što sam prije rekla, jer svi mislimo da je definitivno najveći problem što ljudi još jednostavno ne znaju za to, jer prilika i mogućnosti ima i stvarno su odlične za mlade. U sklopu ovogodišnje kampanje udruga je organizirala niz aktivnosti kako bi svim mladima, zainteresiranim osobama približila Europu kroz studiranje, rad u inozemstvu, volontiranje kroz Europsku volontersku službu ili pak turističko putovanje. Alfa Albona kao jedan od Eurodesk multiplikatora u Hrvatskoj, a sve skupo u Hrvatskoj ih ima 17, osmislila niz aktivnosti koje će obilježiti u 10. mjesecu tu kampanju, tako da smo već negdje na pola mjeseca odradili smo neke, čekaju nas još do kraja. Imali smo predavanje u srednjoj školi za srednjoškolce. Cijeli spektar aktivnosti mladima je donio, između ostaloga, infosajam, interaktivni kviz, online kampanju sa ciljem diseminacije informacija vezanih uz mobilnost mladih. Mlade očekuje još jedna zanimljiva i pomalo neobična aktivnost – živa knjižnica u srednjoj školi Mate Blažine u Labinu. U ovoj kampanji sudjeluju i volonteri udruge koji su došli iz drugih zemalja Europske unije u Labin. Ljudi su knjige, žive knjige. Svi zainteresirani mogu doći u knjižnicu i sad umjesto, također posuđuju se knjige, ali posuđuju se ljudi. Znači dođe se do određene osobe i s njom se priča, pita se razna pitanja. Znači vezano da li ih zanima kako žive ovdje, kako su se odlučili za Hrvatsku, zašto preporučuju, koje su negativne stvari. Znači mogu bilo koga pitati od naših volontera koji ćemo biti sljedeći tjedan tamo. Naši volonteri svakodnevno postamo slike o njihovom životu ovdje, tako da svi koji ih zainteresira da vide kakav je to život jednog volontera u Hrvatskoj. Više o radu ove udruge, projektima koje provode, ali i radu volontera iz drugih zemalja koji borave u Labinu donosimo u ponedjeljak u 21 sat u emisiji Pitanje vremena.